Drage starije osobe, dragi naši djedovi i naše bake, dugovječnost je blagoslov, poručuje nam Sveto pismo. Starost je doba mudrosti, vrijeme nove plodnosti, kazuju nam pape našega vremena. Lijepo je biti star, čitamo u duhovnim priručnicima za starije osobe. Sve su to želje koje bismo vam htjeli uputiti za Međunarodni dan starijih osoba koji obilježavamo 1. listopada. No vi najbolje znate da starost ima svoje svjetle, ali nažalost svoje tamne strane. Poznato je da mnogi ne uspijevaju pronaći način za novu plodnost u svojoj starosti i da zato starost ne smatraju lijepom, pa svoju dugovječnost ne doživljavaju blagoslovom. Osim s prirodnim pojavama svojstvenima starosti, poput odlaska u mirovinu, kopnjenja fizičkih i mentalnih snaga, bolesti i nemoći, gubitka voljenih osoba, mnogi od vas se suočavaju sa samoćom i odbačenošću, marginalizacijom i siromaštvom, dobnom diskriminacijom i različitim oblicima nasilja. Ta i onako teška situacija dodatno se pogoršala u proljeće ove godine pandemijom uzrokovanom koronavirusom, u kojoj ste upravo vi, a osobito vi koji ste smješteni u domovima, bili posebno pogođeni. Nažalost, u nekim je zemljama ta situacija iskorištena za nametanje eutanazije kao elegantnog rješenja koje je posve u suprotnosti s poimanjem dostojanstva ljudskog života u neprekinutom kontinuitetu od začeća do prirodne smrti. U drugima se pak zbog izostanka posjeta i preopterećenosti osoblja u domovima za starije i nemoćne osobe probno počinju voditi humanoidni roboti koji nikako ne mogu nadomjestiti osobni ljudski kontakt. Vašu situaciju dodatno otežavaju brojna pogrešna uvjerenja i mitovi o starenju onih koji smatraju da su vaše životno iskustvo i mudrost nepotrebni suvremenom društvu, te da vi sami želite da vas se ostavi na miru. Ipak najopasniji mit je onaj da će se sve to riješiti samo o sebe. Problemi se ne rješavaju stavljanjem glave u pijesak ili njihovim guranjem po tepih. Dapače, kako se udio starijih osoba u društvu povećava, tako će se povećavati i ovi problemi. Zato je potrebno žurno poraditi na demistifikaciji mitova i ozbiljno se uhvatiti u koštac s problemima prije nego li postanu nerješivi. To je zajednička odgovornost svih čimbenika društva, počevši od onih koji njim upravljaju pa sve do djece koji od rane dobi valja poučavati poštovanju starijih osoba i učiti pružanju potrebne pomoći i skrbi. Katolička crkva u tom prepoznaje jedno svojih poslanja. Čini to nadahnuta evanđeljem, nadahnuta osobito blaženstvima u kojima se mnoge starije osobe danas lako mogu prepoznati, ali naći svoju utjehu u Kristovim obećanjima onima koji su siromašni duhom, ožalošćeni, krotki, gladni, žedni pravednosti, milosrdni, čisti srcem, onima koji su mirotvorci, kao i progonjenima zbog pravednosti. Dobro je činiti dobro. To su doživljavali, doživljavaju svi oni koji čine dobro, a osobito kad ga čine onima u potrebi. Ovdje valja podsjetiti na djela duhovnog i tjelesnog milosrđa, koja su trajna zadaća svakog kršćanina. Čitajući znakove vremena i društvena kretanja, crkva se stoga posljednja dva desetljeća sve intenzivnije bavi problematikom starijih osoba. Na tome su tragu i vijeće i Ured Hrvatske biskupske konferencije za život i obitelj u sklopu trećega ciklusa obiteljskog pastorala posvećenog starijim osobama, međugeneracijskoj solidarnosti te poslanju djedova i baka u proteklom razdoblju priređivali i nudili različite sadržaje. Želimo to nastaviti činiti tijekom pastoralne godine 2020-2021. Već na njezinom početku, odgovarajući na poziv pape Franje, želimo vas zagrliti pjesmom u inicijativi Zagrlimo starije pjesmom. Nadamo se da ćete, ako već niste, doživjeti taj zagrljaj i primiti takvu čestitku kao znak zahvalnosti i pažnje naših klapa i drugih vokalno-instrumentalnih sastava s njima i svih nas. S tim ciljem mi ćemo nastaviti promicati i širiti spomenutu inicijativu, ali i pokrenuti nove. Za ovu pastoralnu godinu već smo priredili katehetski materijal naslovljen Osmišljena starost. Željeli bismo da vam taj materijal pomogne u ponovnom otkrivanju i lakšem ispunjavanju vašeg poslanja starijih osoba te djedova i baka u obitelji, crkvi i društvu.
Nemoguće je bilo pokriti svu širinu problematike s kojom se susrećete, ali vjerujemo da će vam ponuđeni sadržaj biti od koristi. Ne sumnjamo da ćete naći načina da taj materijal dodatno obogatite i oplemenite vlastitim iskustvom i životnom mudrošću koju posjedujete. Kako bi vam bile dostupnije, kateheze će biti obrađene i u radijskom formatu u sklopu istoimene emisije koja će se emitirati na Hrvatskom katoličkom radiju 1. i 4. utorka u mjesecu od 21 sat, počevši od 6. listopada ove godine. Emisije koje se temelje na katehezama bit će emitirane na Radio Mariji 3. srijede u mjesecu od 10.30. Laudato televizija će pak nastaviti svakog 1. u mjesecu emitirati emisiju Zrnca mudrosti, donoseći vam od 1. studenoga 10 novih poticajnih razmišljanja koja su ujedno i sastavni dio kateheza. S nadom da će vam sve ovo pomoći osjetiti blagoslov dugovječnosti, da ćete zračeći mudrošću donositi dobre plodove i doživljavati ljepotu starosti, na sve vas zazivam Božji blagoslov, moleći da vas prati zagovor blažene Djevice Marije i svetog Josipa, a da nad vama bdiju i sveti arkanđeli Rafael, Mihael, Gabriel i vaši anđeli čuvari. Mate Uzinić, dubrovački biskup, predsjednik Vijeća za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije.